koncertu povodom dana državnosti, imati prigodu ugostiti moga prijatelja i našeg dobrog susjeda i čovjeka koji je u Sloveniji igrao važnu ulogu prije 30 godina, Jana Zeljanšu, zahvaljujem danas što si večeras sa nama, jer su Hrvatska i Slovenija zasigurno cijeli ovaj put kroz protekla 30 već u velikoj mjeri započinjale zajedno i prolazile na vrlo sličan način. Da poštujemo ljudska prava, da poštujemo manjinska prava, da smo riješili sve svoje nacionalne zadaće u pogledu sigurnosti, jer je bilo odluka o nabavi više namjenskih borbenih aviona, jučer je još jedan doprinos sigurnosti, samostalnosti i suverenosti Hrvatske. Imamo svoju vojsku, svoju policiju, svoje sudstvo. Imamo gospodarstvo i vladu koja je pokazala da je u najvećim krizama poput ovog COVID-19 znamo kako stati za hrvatskog čovjeka i za hrvatskog radnika i za hrvatskog poslodavca. I zato mi se čini da smo sve ono što je bitno riješili. Sada je na nama da pratimo globalne trendove, da uđemo u taj vlak zelene i digitalne tranzicije i transformacije i da na taj način omogućimo hrvatskim mladima da se spremaju kroz kvalitetan obrazovni sustav za radna mjesta budućnosti. Mislim da to je najveći izazov koji je pred nama, a što se tiče međunarodnog pozicioniranja, ostalo je još samo 2-3 koraka, Schengen, Eurozona, OECD i što se nas tiče, s obzirom na veličinu zemlje, mi smo sve svoje zadaće ispunili.